Od 1. aprila u Bosnu i Hercegovinu neće se moći uvoziti vozila koja ne ispunjavaju Euro 4 standard. Ova odluka ne znači ništa za vozila koja su već registrovana u našoj zemlji, kao ni za vozila koja su naručena ili u procesu nabave iz inostranstva. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine zadužilo je Ministarstvo komunikacija i prometa da objavi novu odluku o najnižim tehničkim zahtjevima za novoproizvedena i korištena vozila koja će se moći uvoziti u našu zemlju. Od 1. aprila neće se moći uvoziti vozila ispod Euro 4 standarda. Ona se odnosi od 1.4. za vozila, a od 1.7. za rezervne dijelove. To za vozila koja su unutar Bosne i Hercegovine registrirana već ne znači ništa. Dakle, ona se i dalje koriste dok to je moguće. Euro 4 je naziv za regulative Europske unije kojima se propisuju gornje granice pojedinih materija u ispušnim gasovima motora. Cilj donošenja ovakvih odluka je čistiji zrak. To će posebno biti vidljivo u većim gradovima, naglašava Pejić. Ovo govorimo o vozila koja su novo nabavljena, dakle radi se o vozilima iz uvoza. Naravno, odluka se ne može niti jedna, tako ni ova, primjenjivati retroaktivno na način da ona ne vrijedi za sva vozila koja su naručena ili nabavljena prije stupanja na snagu ove odluke, što znači ona vozila koja su u postupku nabave, naručena, nabavljena, na njih se odluka neće odnositi. Uvođenjem standarda Euro 4 prilikom uvoza automobila uskladit će se najniži tehnički zahtjevi vozila sa europskim normama u ovoj oblasti. Osim toga, bit će podmlađen prosjek starosti vozila u našoj zemlji. Na cestama u Bosni i Hercegovini saobraća oko 27% vozila starijih od 20 godina. Dakle, prosječna starost automobila u našoj zemlji je 17 godina, a u zemljama Europske unije nešto više od 8 godina. Prošle godine je u Bosnu i Hercegovinu uvezeno preko 60.000 vozila. Od toga njih 80% ispunjava normu Euro 3. Euro 3 stupio je na snagu 2000. godine i ispušni gasovi su smanjeni za 40% u odnosu na Euro 1 normu. Euro 4 stupio je na snagu 2005. godine, a emisija je smanjena za 60% u odnosu na Euro 1 normu.